Ima li nervoze u HDZ-u oko mogućeg povratka Karamarka, ima li nervoze negdje na desnom spektru? Pa ja mislim da se gospodin Karamarko neće vratiti na političku scenu, a ukoliko se vrati, ako neko treba biti nervozan, onda trebaju biti kolege iz HDZ-a, ali mislim da od tog povratka političkoga neće biti ništa. Kao neki politički mrtvac, ali neki su se uspjeli vratiti. Pa gledajte, ne reci nikad, nikad, ali u ovom trenutku mislim da će jako teško i da će se neće ni odlučiti vjerojatno na taj korak. Mislim da su to sve možda neki više spinovi koji ulaze trenutno u medijski prostor. Mislim da od povratka neće biti ništa. Gospodin Karamarko je, koliko znam, još uvijek član HDZ-a, ako možda se želi vratiti u politiku, možda će to pokušati ponovo preko HDZ-a, ali to već morate njega pitati.